Danas se bavimo Ivanom Mažuranićem, odnosno skupa s Mažuranićem razmatramo zločine i kazne turskog nasilnika Smailage Čengića. Danas ćemo skupa interpretirati Mažuranićev glasoviti spjev. Ustanovit ćemo po čemu se uklapa u književno-povijesno razdoblje romantizma i u hrvatski narodni preporod, ali i po čemu je poseban, odnosno po čemu se razlikuje od nekih drugih epova u stihovima. Za početak, probajte razmisliti o navedenim pitanjima i tvrdnjama. Smatrate li da je nasilje nužno u suvremenom društvu i treba li na nasilje odgovoriti nasiljem? Što je s, na primjer, smrtnom kaznom kao zakonjenom formom nasilja u nekim zemljama? Dobiju li nasilnici uvijek ono što zaslužuju? Što uopće zaslužuju? To su samo neka od univerzalnih pitanja koja će biti važna i za smrt Smailage Čengića, a odgovore možete zapisati i u vaše bilježnice. Za početak, spjev treba pročitati, no vi ga možete i poslušati. Na zaslonu vidite poveznicu na izvršnu varijantu audio knjige na YouTube-u. Svejedno, ako i mislite poslušati, korisno je da imate knjigu ispred sebe, jer u knjiškom izdanju imate objašnjene manje poznate riječi. Knjigu možete pronaći na lektire.škole.hr, a samo je potrebno da ste ulogirani sa svojom škole.hr e-adresom. Počet ćemo skupa. Pročitat ću vam sam početak spjeva, a vi možete odgovoriti na pitanja za analizu koja će biti na sljedećem slajdu. Agovanje doslovno znači gospodovanje, vladanje, no u kontekstu spjeva i onoga što će se u njemu događati, znači silništvo. Poslušajte sada početak spjeva. Sluge zove Smailaga usred stolca kule svoje, a u zemlji Hercegovoj. Ajte amo, sluge moje, brđane mi izvedite, što no sam ih zarobio robljem na morači vodi hladnoj. Još duraka, starca k tome, što me hrđa svjetovaše da ih pustim domu svome, jer su reče vlaša ljuta, oni će mi odmazditi mojom glavom vlaške glave. Ko da strepi mrki vuče s planinskoga gladna miša. Stavite pauzu i uzmite si vremena da odgovorite na ova pitanja za analizu. Sada možete usporediti vaše odgovore. Radnja počinje in medias res, odnosno u središte stvari. Smailaga traži da mu izvedu zarobljene vlahe, ali i starca Duraka koji mu je savjetovao da ih pusti jer bi mu se mogli osvetiti. Odmah vidimo da je Smailaga hrabar i da se ne boje nikakve osvete. Sama činjenica da se uspoređuje s Vukom dok vlahe vidi kao gladne planinske miševe, govori i o njegovoj bahatosti i aroganciji, ali i o crti animalnog, životinskog koju on ima kao junak, a koju će vrlo skoro ispoljiti prilikom mučenja i ubijanja zarobljenika. Dalje nastavite sami. A dok čitate, zabilježite osnovni pregled onoga što se događa u spjevu, osnovne ideje i svoj dojam. Neće vam trebati puno. Za svega sat vremena možete poslušati cijeli spjev, a pročitati možda još i brže. Ovisi kako brzo čitate. Sad kad ste pročitali ili poslušali spjev, idemo usporediti bilješke. Ukratko ćemo iznijeti fabulu po pjevanjima, a vi provjerite jeste li dobro shvatili što se u spjevu događa. U prvom pjevanju Smailaga muči i ubija zarobljenike, no bijesan je na raju jer oni umiru bez straha i jauka. Da bi ublažio svoj nemir, naredio je ubojstvo jednog od svojih starca Duraka, zato što ga je savjetovao da ih poštedi zbog moguće osvete. Durakovo će smaknuće biti motivacija za zaplet, jer Durakov sin Novica htjeće se osvetiti Smailagi. Drugo pjevanje zove se Noćnik, a Noćnik je noćni putnik, odnosno sam Novica koji prelazi Crnogorcima da bi osvetio svoga oca. Pratimo ga kako kao noćna prikaza prolazi klancima da bi došao do Cetinja gdje stražarima iznosi svoje jade,
a oni ga puštaju unutra. U trećem pjevanju opet pratimo noćno putovanje, ali ovaj put čete, kolektiva od simboličnih stotinu junaka. Četa se zaustavlja na rijeci Morači, a prilazi im pastir svećenik koji ih blagosliva. Iz propovjedi koju im drži svećenik, jasno je da je misija čete uzvišena, da oni provode Božju pravdu. Njihova je misija posvećena i moralno ispravna. Na kraju četi prilazi i novica, a nakon što je kršten, četa ga prihvaća. Svećenikova propovjed jako je bitna za spjev u cijelosti. Osim što četu čini provoditeljima božanskog nauma, istovremeno šalje i snažnu domoljubnu poruku. No, u jednom dijelu propovjedi svećenik se također obraća takozvanoj civiliziranoj Europi zbog nerazumijevanja za stoljetne borbe kroz koje smo prošli na ovim prostorima u obrani kršćanskih temelja Europe. Mi ginemo u borbama s Turcima, dok Europa spava i još nas naziva barbarima. Harač je bio namet nemuslimanskim narodima u Osmanskom carstvu, a i dan danas u prenesenom značenju znači pljačku i otimačinu. Tu pljačku, otimačinu i mučenje doslovno pratimo u haraču, gdje u Gatačkom polju, odnosno Gackome, kako piše po narodnome, Smaj Laga kupi harač, odnosno zabavlja se viteškim vještinama, jahanjem i džilitanjem. Džilit je lagano koplje, a džilitanje bacanje koplja. No Agi se konj spotaknuo i umjesto vlaha pogodio je Turčina Safera i izbio mu oko. Zbog toga je pobjesnio i stao sve više mučiti Raju. Raju sad vuku konjima za repove, tukuje, šibaju, ali Raja ne daje harača jer ga i nema otkuda dati. Pada noć, Agi je dosta mučenja i povlači se u šator. Nakon večere gdje Turci jedu neumjereno, kao zvijeri, Aga poziva Bauka da mu zapjeva uz gusle, da bi zaboravio na svoj poniženi ponos. No, Bauk pjeva o Rizva Nagi, junaku koji na Kosovu nije uspio skupiti harač. Na ovoj ilustraciji Joze Kljakovića vidite u šatoru Smaj Lagu, vidite Bauka na guslama kako pjeva o Rizva Nagi, a vidite i Safera kojemu je Smaj Laga slučajno džilitom ili ti kopljen izbio oko. U drugo će oko dobiti metak na samom početku bitke, koja slijedi. Ta aluzija na osramoćenog junaka razbjesnila je Agu. On je tašt i ne želi da ga se tako zapamti. Ironija je naravno da čitamo o njemu u smrti Smajlage Čengića. Dakle, on ne bi htio ući u pjesmu, a eto mi cijelo vrijeme čitamo ili slušamo smrt Smajlage Čengića, koja ga prikazuje upravo suprotno od onoga kako bi on želio ostati upamćen. Zbog toga, on želi pobiti sve zarobljenike, jer su svjedočili njegovoj sramoti, no baš tada četa dolazi. Vodi se bitka u kojoj vrlo brzo pogiba Smajlaga. Ne zna se tko ga je ubio, jer to ni nije važno. Važno je da ga je kolektiv ubio, a novica je poginuo dok je pokušavao mrtvom Smajlagi odsjeći glavu. Eto, njegova osobna osveta došla ga je glave na kraju. Turci su poraženi, a grmljavinu pušaka zamjenjuje prava grmljavina. Četa se od Oluje sklanja u turske šatore. Vidite na ovoj ilustraciji kako su osmanske insignije na šatorima polomljene. U haraču dakle, imamo i samo razrješenje radnje, no tu još nije kraj. U posljednjem, vrlo kratkom pjevanju, imamo prikaz mrtvog Smajlage koji visi na užetu ispred križa kao lutka. Kako je mrtav, on podrhtavda od svakog jačeg udarca nogom o tlo. On je u svojoj svečanoj opremi sa sabljom, ali je bespomoćan. Taj moćnik i nasilnik sada je u potpunosti izgubio moć i drugi se mogu nad njim iživljavati. Ta posljednja simbolična slika prikazuje konačnu sudbinu, odnosno kob tog silnika i svake sile uopće. Ujedno prikazuje vjeru u pravdu i pobjedu dobra nad zlom. Eto, sad kad ste pročitali dijelo u cijelosti i kad smo se usuglasili oko sadržaja spjeva, razmislite malo o njemu.
Analizirajte dijelo uz pomoć smjernica koje vidite na ovom slajdu. Slobodno pauzirajte video, uzmite si vremena i samostalno promislite o značenju ovoga spjeva i po čemu on pripada u hrvatski narodni preporod, a po čemu u epiku u stihu. Za obilježje epike u stihu vjerojatno ste naveli ove stvari. U Smajlagi također imamo i tradicionalnu temu hrvatske epike, a to je povijesni sukob kršćana i Turaka. Ta je tema prisutna i u našoj narodnoj poeziji, ali i kod Gundulića u Osmanu i kod nekih naših drugih pisaca. No ovaj spjev također po mnogim svojim obilježjima odudara od tradicionalne epike. Radnja nije izložena prema zakonitima epske iscrpnosti, nego prema simboličkom značaju. Važnija je simbolika pojedinih slika i prizora od stvarnog kršćansko-turskog sukoba. Naime, vrijeme borbi s Turcima u 19. stoljeću onako je stvar prošlosti, ali tu je temu Mažuranić iskoristio da bi progovorio o nekim drugim pitanjima koja su bila aktualna u to vrijeme. Reducirana je i karakterizacija likova, osim naravno samog Smajlage. Ovdje možete provjeriti po čemu se ovaj spjev uklapa u razdoblje romantizma. Korištenjem deseterca i nekih stilskih figura koje su tipične za narodnu poeziju, poput slavenske antiteze, Mažuranić se svjesno približava narodu. A i sami motivi istoka i islama u ono vrijeme mogli su se smatrati egzotičnima. Mistični elementi, crno-bijela karakterizacija, asimetrija, fragmentarnost, sve su to obilježja romantizma. Sigurno ste uočili i to kako se priroda mijenja u skladu s osjećajima protagonista u djelu. Recimo kako se sprema oluja kad Smajlaga bjesni. Taj postupak takozvane humanizacije krajolika, kada se promjenama u krajoliku sugeriraju unutrašnja duhovna stanja likova, također je obilježje romantizma. Uza sve navedeno, tu je romantičarski osjećaj solidarnosti s oslobodilačkim težnjama malih naroda i sklonost idealizaciji predmoderne, neurbanizirane crnogorske zajednice i njezine društvenosti, iza čega se nazire utjecaj romantičnog civilizacijskog pesimizma. U romantizmu ep više nije reprezentativan književni oblik, ali i u ovom je periodu bilo nekoliko značajnih autora epova i epilija, odnosno kraćih epova. Od njih je vjerojatno najpoznatiji ili barem najutjecajniji bio engleski pisac Lord Byron. A ovo su neke osobine epike romantizma koje se onda mogu prepoznati i u smrti Smajlage Čengića. Za razliku od tradicionalne epike, ni pripovjedač nije stabilan, odnosno nema uvijek istu razinu znanja o zbivanjima o kojima govori. Tako je on sveznajući u Agovanju i Haraču, a u Noćniku i Četi dobrim dijelom neobaviješten je o zbivanjima o kojima izvješćuje. Naprimjer, nesiguran je u Noćniku tko se to kreće klancima, je li to novica itd. Ovaj spjev iznosi i neke ideje koje su tipične za hrvatski narodni preporod. Prije svega, to je ideja zajedništva i narodnog oslobođenja. Ali isto tako, tu je prisutna jedna univerzalna ideja o suverenosti naroda, prava na slobodu. Kao što je Četa imala božansko više pravo uzeti pravdu u svoje ruke, tako i narod ima pravo pobuniti se protiv tiranske i apsolutističke vladavine. Mažuranić u tom smislu baštini ideje i načela Francuske revolucije, a najizravnije ideje slobode, jednakosti, bratstva. Važan je utjecaj Gundulića i starije hrvatske književnosti. Mažuranić s Gundulićem ne dijeli samo vrstu stiha, odnosno smerac, nego on kao i Gundulić u Osmanu vjeruje u konačnu pobjedu Božje pravde. Smajlaga romantičarski je antijunak koji u sebi utjelovljuje sve tirane. On je dobar junak, ali nije i dobar čovjek, jer svoju silu provodi nad onima koji se ne mogu braniti. No on nije Byronovski lik, jer nije otpadnik od društva, već upravo suprotno zaštitnik društvenog poretka koji je nepravedan i nasilnički. Isto tako, Byronovski likovi imaju samo crtu demonskog u sebi, dok je on u potpunosti zao, čisto zlo.
U kompoziciji se također može prepoznati barionovski uticaj. Naime, radnja nije cjelovita, nego se iznosi u nizu slika koje imaju simbolično značenje. Tako brojni prikazani događaji poput molitve, mučenja raje ili mrtvog Smajlage kojim bespomoćno visi na kraju, tu su po načelu ekspresivnosti i simboličnosti, a ne i da bi se prikazala radnja. Dakle, premda je po stilu i sadržaju ovaj spjev uvelike tradicionalan, prilično je inovativan u prezentaciji fabule. A ako ste kompoziciju prikazali u fazama tipične dramske radnje, s usponom vrhuncem napetosti i rasplutom, također niste pogriješili. Može se i tako promatrati kompozicija. Sigurno ste uočili da je građa asimetrično raspodijeljena. Tako harač ima više stihova od ostala četiri dijela zajedno. A kob je daleko najkraće pjevanje, s manje stihova od nekih pjesama. No, unatoč toj asimetriji, svi su unutarnji motivi potpuno simetrični. Svi karakteri i događaji imaju svoje opozicije. Naprimjer, Agino divljanje u agovanju ima opoziciju u njegovoj tragičnoj bespomoćnosti u kobi na kraju. Ovo su neke od tih tipičnih simetričnih opozicija i kontrasta na kojima je ep sazdan. Islam kršćanstvo, individualac kolektiv, zlo dobro i tako dalje. Vjerujem da vam nije bilo teško to uočiti. Da biste provjerili jeste li dobro razumjeli poruke i ideje smrti Smajlage, razmijenite stavove i dojmove o ovome tekstu s vašim kolegama iz razreda. Pritom svoje mišljenje, naravno, potkrijepite primjerima, odnosno izdvojite pojedinosti koje su vas posebno dojmile. Također, možete u razredu raspraviti i o motivu nasilja s početka video lekcije. Dakle, vratite se aktivnostima s početka sata i opredijelite se prema tvrdnji da je nasilje neka dobra opravdano, odnosno da se s nasilnicima treba obračunati nasilno. Pritom, svakako razmotrite i stavove Ivana Maržuranića, koje je iznio u smrti Smajlage Čengića. Probajte samostalno istražiti koliko je Ivan Maržuranić odstupio u prikazu stvarnih povijesnih događajima na kojima se temelji ovaj ep i obrazložite zašto je to napravio. Naravno, potaknuti ovom lektirom, možete se i sami okušati u izradi mema. Odite na neki od brojnih mem generatora na internetu, napravite mem, podijelite ga, međusobno prokomentirajte. Za kraj, želio bih zahvaliti memorialnoj zbirci Joze Kljakovića i gospođi Teodori Kljaković-Bakota, unuci našeg velikog slikara Joze Kljakovića, na dopuštenju da se u ovoj video lekciji služim fotografijama ilustracija Joze Kljakovića. Dapače, za ovu su mi priliku kustosice iz memorialne zbirke čak i poslale fotografije tih ilustracija u visokoj rezoluciji. Zahvaljujući vama i predivnim ilustracijama koje ste mi poslali, ova prezentacija i video lekcija izgleda puno, puno ljepše i ako ništa drugo, barem vizualno uspijeva dočarati dijelove spjeva. Još jednom, velika hvala nasljednicima na ustupanju prava za korištenje.